Pokazat ćemo vam kako za Facebook timeline napraviti da profil, slika i naslovnica izgledaju kao jedno. Sve vrlo jednostavno, a radi se na sajtu Timeline Cover Banner, čiji se link nalazi ispod videa. Kliknite Upload Background, pronađite vašu sliku i kliknite Open. Sliku možete pomicati, možete crtati, dodavati tekst, mijenjati kontrast i dodati još jednu sliku koju možete smanjiti i staviti gdje želite. Kada ste gotovi, morate spremiti i sliku profila i sliku naslovnice. Dakle, sliku Timeline Cover ćete uploadati kao sliku naslovnice, a sliku Profile Foto ćete uploadati kao sliku profila. There's always fashion, keeps you grounded like what's happening here.